Isto tako sa zahvalnošću moram glasiti da mi je čast biti jedan od predstavljača. Usuđujem se reći povijesne, ali na neki način i posebne knjige. Neću duljiti i kroz kratko izlaganje bit će jasno zašto je tako. Ja sam osobno, kao i mnogi od vas, bio sudionik Domovinskog rata, ali kao aktivni pripadnik ratnog zrakoplovstva HVO-a i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sudjelovao sam u većini vojnih operacija tijekom Domovinskog rata. Upravo zato neću davati nikakav poseban kritički osvrt, jer knjiga pred nama je u stvari ratni dnevnik generala Demija. Samim time je apsolutno dovoljan jamac autentičnosti. No, barem moj skromni doprinos daću kod prizmu samog ratnog zrakoplovstva. Činjenica je da je ratno zrakoplovstvo sudjelovalo u svim ratnim operacijama, bilo na način direktnog borbenog djelovanja, vršeći evakuaciju i spašavanje ranjenika sa prve crte bojišnice, izvlačenje civila ili pak prevoženje cijelih brigada, materijalno-tehničkih sredstava, sanitetskog materijala i svega ostalog. Sve su to bile u ratnim uvjetima jako složene operacije. Ja inače nikada nisam pričao o bilo kojoj ratnoj operaciji, djela govore samo za sebe. Ipak, kao ilustraciju, izdvojio sam dvije situacije. Pokušajte zamisliti vrijeme iz prosinca 1993. godine. Svi dobro znamo situaciju tada na terenu, kao i to tko je držao koje dijelove Hrvatske. Vjerujte, trebalo imati odlučnosti, možda i ludosti, pa letjeti iznad tada okupiranog Knina na 4000 metara sa avionom u kojeg možda danas ne bi ni sjeo. Da ne opisuje stotine letova helikopterom na visinama iznad 4000 metara i to noću, a često u izuzetno složenim meteorološkim uvjetima. Svi oni koji budu čitali ovu knjigu spoznat će da je autor detaljno pisao operaciju oslobađanja Grahova, kao i opasnost koja se odbijala u vrijeme snimanja TV priloga. Vjerujem kako svi znate da je tada general Vojs dao mu čuvenu izjavu o hrvatskom Grahovu. Upravo u tom trenutku neprijatelj je kišom topničkih projektila zasuo Grahovu kao i polje ispred njega, gdje je baš tada sletio helikopter koji je vršio evakuaciju ranjenih pripadnika hrvatskih snaga. Vidjeli smo kako komadi zemlje lete u zrak oko helikoptera. Na sreću nismo bili pogođeni. Izvršeno je još jako puno letačkih zadaća u ekstremnim uvjetima, ali o tome možda nekom drugom prigodom, ne želim duljiti. Možda će netko reći kako to da nakon toliko godina izlazi jedna ovakva knjiga i to baš sa ovakvim naslovom. Ja na to imam odgovor i odgovorit ću poznatim citatom njemačkog filozofa Emanuela Kanta koji kaže, citiram: "Istina je dijete vremena", kraj citata, što će reći da za istinu zaista često treba baš vremena. Uvjeren sam isto tako da će mnogi od vas, da će se mnogi od vas prepoznati u ovoj knjizi, bilo imenom i prezimenom, bilo na fotografijama, a zasigurno kroz poslugu kojoj su pripadali i zadaćama koje je ista posluga izvršavala. To je u ovoj knjizi temeljito dokumentirano i objašnjeno. Autor ove knjige je duboko bio svjestan da činjenice koje su bile odraz pripreme izvođenja ratnih operacija ne smiju ostati prešućene. One se moraju izgovoriti, a to je upravo najbolje učiniti knjigom. Zašto? Pa jednostavno zato što istina koja se ne izgovori često postane otrovna. Hrvatski narod tu ima gorka iskustva. Jedna velika misao bila je vodilja, možda čak i nadahnuće autoru prilikom pisanja ove knjige. Izrekao ju je kardinal Kuharić, a u knjizi je zapisana prije samog predgovora. Citiram: "Ima istina od kojih se ne može odstupiti. Ima granica na kojima se mora stati. Položaja s kojih se ne može uzmicati." Kraj citata. Svakako treba i to naglasiti, da ima i onih koje istina ponekad boli. Zato će ova knjiga, po mom mišljenju,
primati više vrsta kritike, no time će postati još snažnija, još postojanija i prepoznatljivija. Očito, autor je bio svjestan da se na putu istine mogu napraviti samo dvije greške. Nikada ne početi ili ne nastaviti do kraja. General Ademi nije napravio ni jednu od tih grešaka. Upravo zato svi moramo svjedočiti istinu o Domovinskom ratu, kako zbog budućih pokoljenja, tako i zbog istinskih heroja koji su dali svoje živote. Zbog njih mi danas živimo u slobodi, radimo, stvaramo, razvijamo se. Moramo biti zahvalni i nikada to ne zaboraviti. Nadam se kako nisam bio preopširan, razumijem i cijenim vaše vrijeme. Hvala vam na strpljenju.